Dobrodošli u novu sezonu StarTeha. Pričat ćemo danas o uvođenju informatike kao obaveznog predmeta u školstvu i općenito o primjeni tehnologije u obrazovanju. I normalno je onda da mi je tim povodom gošća Lidija Kralj, profesorica informatike i odnedavno pomoćnica ministrice obrazovanja. Lidija, bog, dobrodošla u moj mali studio. Baš ti dobar studio. Svi u Teh community-u i svi u obrazovanju jako dobro znaju ko je Lidija Kralj. Nemam te šta predstavljati njima, ali evo, gledaju nas i drugi ljudi. Daj nam u dvije, tri rečenice malo svoju dosadašnju karijeru. Dakle, originalno učiteljica matematike i informatike, 26 godina iskustva u osnovnoj i srednjoj školi, a nakon toga je radila na cjelovitoj kurikularnoj reformi, radila u visokom učilištu Algebra, razvijala nove programe i evo me sad u ministarstvu. U Algebri si razvijala digitalnu akademiju. Ne? Tako je, digitalnu akademiju, dakle rad sa učenicima nižih razreda, možda i malo viših, a uglavnom razvijanje različitih oblika digitalne pismenosti. Mnogi će reći, i puno puta sam to čitao u medijima, Lidija je najprogresivnija nastavnica u Hrvatskoj ičega ikada. Dobila si neke nagrade od Microsofta, priznanje, jel da? Jesam to bilo prije par godina, pa mediji to voli, zvuči kao najinovativnija nastavnica. Pa ja obično kažem da sam ja u svojim godinama jedna hiperaktivna učiteljica koja ne može odoljeti izazov učenja i isprobavanju novih i metoda poučavanja učenja, ali isto tako i novih tehnologija. I evo tebe u ministarstvu. Svi koji te znaju vrlo su zadovoljni s time da si ti sad u ministarstvu. Ti si pomoćnica ministrice Divjak. Što je točno tvoja uloga? Pa moje područje je strategija i unapređivanje obrazovanja. Dakle, osnovno se bavim sa kurikularnom reformom, ali i sa ostalim elementima, recimo rad sa djecom s poteškoćama, rad sa manjinama, učenje hrvatskog u inozemstvu i naravno standardi, udžbenici i ostalo područja. Ono primarno je, pretpostavljam, to uvođenje informatike. Tako je, strategija, danas uvođenje informatike i kurikularna reforma je moje područje. Kako je došlo do suradnje, kako je došlo do toga da ti iz privatnog sektora, bila si u Algebri, to je jedno lijepo mjesto za naravno bilo kojeg profesora, dođeš nazad u javni sektor u ministarstvo? Pa ja bih rekla da je to bio zapravo moja moralna obaveza. Ministricu Divjak ja znam iz studentskih dana, mi smo zajedno studirali na PMF-u, znamo da je kurikularna reforma stajala 2 godine i kad se pojavila mogućnost da ja budem osoba koja će na tome raditi, koja će to malo pogurati, pokrenuti konačno, ja sam zaključila da to moram pokušati napraviti. Dakle, cijeli ovaj tim ministrice Divjak nastoji pokrenuti kurikularnu reformu, uvesti pilot projekt, uvesti obaveznu informatiku i ja se nadam da ćemo u tome uspjeti. Obavezna informatika, ajmo mi odmah konkretno na to. Gdje je ona danas obavezna, u kojim razredima, kojim školama, a gdje će biti nakon ovog tvojeg uvođenja? Nigdje nije obavezno. U osnovnoj školi niti jedan razred nema obaveznu informatiku. A sa novim kurikulumom informatike koji ulazi u škole od sljedeće jeseni, kreće obavezna informatika u 5. i 6. razredu osnovne škole. Pretpostavljam onda i u 7. i 8. Pa to ćemo staviti za godinu. Aha. Nakon toga, ali važna stvar je zapravo da je novi kurikulum informatike napisan za kompletno školovanje, dakle od 1. razreda mm-hmm. osnovne škole skroz do 4. razreda srednje škole. Mm-hmm. Dakle, razvijen je jedan vertikalno usklađeni kurikulum, tako da djeca kad krenu mogu se razvijati skroz do završetka srednjoškolskog obrazovanja. U kojoj mjeri ćemo uspjeti da bude obavezno 1-2 godine u srednjoj školi, 2-4 godine u osnovnoj školi, još ćemo vidjeti. Ali mislim da je zapravo značajan korak da se taj novi kurikulum uvede i stavi na raspolaganje svim učiteljima i školama. Što je sa srednjim školama? Da li je igdje obavezno sada? U gimnazijama postoji 1 godina informatike, mm-hmm. pa je onda 2. godina kao izborni predmet, ali to je samo u dijelu gimnazije. Dakle, mm-hmm. u strukovnim školama također ne postoji obavezna informatika. I tu je plan to podebljati. Tako je. Ako sam dobro razumio, plan je organizirati tu nastavu informatike prema kurikularnoj reformi, dakle prema programu koji je radio onaj tim sa Borisom Jokićem, i ti si bila u tom timu i ti si zapravo radila na tom programu uvođenja informatike, ali u toj reformi, u tim dokumentima informatika još nije predložena kao redovni predmet. Da li to znači da će biti još promjene tog kurikuluma? Dakle, taj novi kurikulum je rađen u sklopu cjelovite kurikularne reforme, kao i novi prijedlozi novih kurikuluma ostalih nastavnih predmeta i razina obrazovanja. Ja sam vodila tu stručnu radnu skupinu za informatiku, ali sudjelovalo je još 6-7 kolegica, kolega iz osnovnih, srednjih škola i sa fakulteta.
U tom našem prijedlogu za informatiku je isplanirano po 2 sata tjedno, odnosno 70 sati godišnje za sve razrede. Sad, u kojoj razini će informatika biti obavezna ili izborna, to u samom kurikulumu nije navedeno. Ali ako bude obavezna možda ove 2 godine ili 4 godine, u svim ostalim razredima informatika može biti izborni predmet, jer će sa uvođenjem ovih novih kurikuluma to biti sve pripremljeno. Plan je krenuti već sljedeće školske godine sa 5. i 6. razredima. Tako je. Sa 5. i 6. razredima, 70 sati godišnje, sa 4 domene u novom kurikulumu, a tijekom ove godine radimo na pripremama. Može li se to napraviti bez onog eksperimentalnog perioda gdje treba najprije stvari isprobati na nekoliko škola pa tek onda proširiti dalje, ili je moguće već u idućoj školskoj godini krenuti sa apsolutno svim 5. i 6. razredima u zemlji? Moguće. Tim ministrice Divjak odlučio se za 2 pristupa uvođenja novih kurikuluma. Dakle, jedan pristup je ovaj horizontalni, gdje u sve osnovne škole, sve 5. i 6. razrede dolazi informatika sa novim kurikulumom kao obavezni predmet. A drugi pristup je vertikalni, gdje u 1. razred osnovne, 5. razred osnovne, 7. razred osnovne pa 1. razred srednje dolaze eksperimentalno u neke škole, znači 5-7% ulaze novi kurikulum i onda se prati njihova evaluacija. Čitali smo po medijima, 3 su u biti problema koja treba riješiti do početka te sljedeće školske godine. Nedostatak nastavnika, nedostatak opreme i satnica. Ajmo po redu. Kako će se riješiti nedostatak nastavnika? Pa ja bih rekla da nedostatak nastavnika zapravo, odnosno učitelja informatike za početak i nemamo. Odnosno, neće se možda prijetiti odmah 1. godine. U hrvatskim osnovnim školama ima između 800 i 1000 učitelja informatike. A neki možda i predaju neki drugi predmet, pa im se može preorganizirati satnica, odnosno da više sati predaju informatiku. Naša neka projekcija je da možda 10% učitelja će nam biti potrebno tijekom ove 1. godine uvođenja obavezne informatike. Kako će se to riješiti, tih 10%? Pa postoji na burzi rada, postoje učitelji informatike, postoje na fakultetima, dakle nije problem ih. Kažu da oni radi odabiru posao u privatnom sektoru, u IT-u gdje su primanja puno veća. Pa tu pričamo onda o IT profesionalcima. Učitelji informatike, one koji su po primarnom obrazovanju baš završili nastavničke smjerove na fakultetima, možda nisu namjeravali krenuti u svijet programera. Mm-hmm. Ali ako žele, mi ih nećemo u tome ograničiti. A s druge strane, imamo još uvijek priljev kadrova koji su završili neke tehničke fakultete, pa su naknadno završili psihološko obrazovanje i uključuju se kao učitelji u škole. Znači, plan je zaposliti te nove nastavnike. Tako je, zaposliti te nove, a sve postojeće educirati. Kako će se educirati? Dakle, tijekom ove školske godine, u skladu s novim kurikulumom, radit će se radionice uživo, radit će se online stručno usavršavanje, dakle poticat će se te učitelje i na usvajanje novih suvremenih metoda poučavanja, ali isto tako i pojašnjavati sadržaje koje su pripremljeni u kurikulumu. Ok, oprema, nabava opreme, s kojom lovom? Pa zapravo uopće nabava opreme neće biti problem, već sad je u okviru projekta e-škola opremljeno 100 osnovnih škola i ta oprema se može koristiti i za nastavu informatike. Do kraja ove godine, znači u ovogodišnjem budžetu, Ministarstvo obrazovanja ima između 3 i 8 milijuna kuna koje može potrošiti za opremanje 1. dijela škola. U budžetu za sljedeću godinu već smo planirali 24 milijuna kuna za opremanje škola. Dakle, ja bih rekla da novac zapravo ovdje nije problem. Zapravo nam treba dobra volja, entuzijazam i da se takve promjene odluče uvesti u škole. E sad, satnica. Znamo da je pogotovo u 5. razredu djeci već sada poprilično natrpana satnica. Treba će se otkinuti od nekog drugog predmeta da se da informatici? Nego ćemo im dodati još? Cijela ta paradigma da se nešto mora oduzeti da bi se uvela informatika je potpuno kriva. Dobro. Dakle, sada učenici 5. razreda imaju 22 sata nastave. Zakonski okvir koji je postavljen, nastava može biti do 30 sati tjedno. Od 22 do 38 sati. Dakle, ima mjesta za sva 3 izborna predmeta, ima mjesta za obaveznu informatiku. Dakle, tu nemamo zapravo nikakvih ni zakonskih problema, iako ministarstvo radi na promjeni Zakona o odgoju i obrazovanju, zato da se stvore sve zakonske pretpostavke i okviri koji su nam potrebni za nove kurikulume. Dobro, zakonske pretpostavke su tu, ali djeci je to možda naporno imati preko 30 sati nastave. Kad pogledamo usporedbu sa ostalim zemljama Europske unije, naši učenici provode u školi najmanje vremena. Dakle, ako gledate 30 sati, to je 5 dana po 6 sati.
Dakle, 6 sati znači da vam je dijete od 7:30 do 7:30, recimo, u školi. Roditelji su mu na poslu od 8 do 4, od 9 do 5. Dakle, dijete je u tom razmaku od škole do povratka roditelja samo. Dijete će ovako i onako uzeti neku tehnologiju. A zašto ga mi ne bismo onda u školi poučili kako odgovorno, primjereno koristiti tu tehnologiju da razvija svoje kreativne sposobnosti? Ok, zaključak je, neće se nikome otkinuti, nego će se naprosto dodati. Nema oduzimanja, informatika se dodaje, ali i dalje u okviru satnice koja je čak i sa postojećim zakonom propisana. Moja gošća danas, Lidija Kralj, pomoćnica ministrice obrazovanja i znanosti. Pričamo o uvođenju informatike u škole, konkretno u 5. i 6. razred osnovne škole od sljedeće školske godine. Ajmo sada ono što, u čem si ti najbolja, što nam možeš ispričati sve detalje, što će djeca učiti? Dakle, ovako. Informatika u cijeloj vertikali ima 4 domene. One su informacija i digitalna tehnologija, računalno razmišljanje i programiranje, digitalna pismenost i komunikacija i e-društvo. Kroz te 4 domene razvijaju se različiti ishodi i kompetencije, dakle, od 1. razreda osnovne do 4. razreda srednje škole. Dobro, ali ajmo sad na ovaj 5. kad postaje zbilja obavezna iduće godine. Dolazi moje dijete u 5. razred osnovne škole, 1. sat, što uči? Dakle, ishodi nisu posloženi po satima, ali evo da pogledamo, možemo zajedno pogledati. Možemo. Jedna od stvari je da pronalazi vredno informacije, da analizira način na koji računalo pohranjuje podatke. Dakle, da bude kompetentno u korištenju računala za baratanje različitim informacijama i podacima. A onda u domene računalno razmišljanje i programiranje, dakle, koristi se neko programsko okruženje, je li to vizualno okruženje, neki tekst editor. Sam kurikulum ne propisuje programski jezik. Ali evo, dakle, da ti imaš razred, što bi odabrala? Pa možda bi radila sa logom, možda bi radila sa Pythonom, možda bi koristila zapravo Studio Code, ono virtualno okruženje u kojem možemo programiranje približiti učenicima na različitim razinama. Pa oni kojima je možda kompliciranije koriste one blok naredbe gdje povlačiš i slažeš programe. Oni koji su možda napredni mogu koristiti pravo onu sintaksu i editor za pisanje programa. Dakle, uz programiranje tu bi bile i analiziranje algoritama. Dakle, želimo da učenici budu spremni uočiti problem, razdvojiti ga na manje probleme, odlučiti o rješenju, testirati rješenje, vratiti se unatrag. To je jedan stemovski pristup koji zapravo, osim što je nama informatičarima prepoznatljiv u programiranju, je zapravo bitan i za sve ostale stvari. Znači, kad dijete kao odrasla osoba krene rješavati neke životne probleme ili pisati projekte za posao, može tu logiku, taj pristup primijeniti. Dobro. U domeni digitalna pismenost se stavlja naglasak na stvaranje. Dakle, korištenje tehnologije da ti budeš digitalno pismen, da možeš složiti i napraviti različite multimedijske sadržaje, da možeš izraziti svoju kreativnost. Dakle, da pomaknemo fokus sa, ne znam, pukog gledatelja YouTube videa na stvaratelje takvih sadržaja. Možda bi to bili interaktivni kvizovi, možda bi bili videi. Dakle, ovisno o mogućnostima učenika škole i učitelja, sama složenost tih sadržaja može se mijenjati. I možda meni najdraža domena e-društvo, koja je, ja bih rekla, nepravedno zanemarena jer u postojećim programima nigdje ne postoji. To je domena koja skreće pažnju na sigurnost djece na internetu. Dakle, na promišljanje o nedostacima, prednostima online okruženja, o komunikaciji i suradnji u online okruženju, o digitalnim tragovima koji se stvaraju, kako stvoriti svoj pozitivni digitalni portfolio, ali isto tako na korištenje modernih online usluga, recimo e-građani, e-upisi i slične stvari. Kako bi onda, recimo, izgledao jedan kontrolni iz informatike u 5. razredu koji bi pokrivao sve ovo, šta bi moralo dijete pokazati? To sam vas čekala. Dakle, kontrolni kao koncept provjere znanja u informatici su zastarjeli. Dobro. Koncept vrednovanja u informatici bi bio kroz e-portfolio. Dakle, da dijete tijekom rada pohranjuje svoje radove. Dakle, programe koje je napisao, digitalne sadržaje koje je napravio, informacije koje je pronašao, vrednovao. Da to sve pohranjuje u jednu
sad ili mapu na računalu ili neku online mapu jer potiče me korištenje cloud servisa i kroz praćenje tog i portfolija se može onda ocijeniti napredak učenika, dakle njegov razvoj, njen razvoj tijekom cijele školske godine. Kontrolci tipa koja je peta naredba u šestom izborniku ili koliko megabajta ima ovo ili ono, su zapravo zastarjeli. Tako činjenično znanje nama u školama ne treba. I ono što ministrica voli naglasiti, nama treba škola za život, a ne za ocjenu. Posebno je u javnosti glasno odjeknulo to da će programiranje biti uvedeno u šestom razredu. To onda pretpostavljam, prema ovom što sam ispričala, ide dalje i u sedmi i u osmi razred kada postane i tamo obavezna informatika. I onda je došlo do onog javnog natječaja o nabavi mikroračunala putem kojih će se to učiti. Zašto je odabran mikrobit? Pa ja bih se najprije osvrnula ovaj prvi dio o programiranju. Dakle, programiranje, dakle ova domena računalno razmišljanje i programiranje postoji od prvog razreda osnovne škole skroz u kompletnom kurikulumu. Dakle, programiranje postoji, razvija se kontinuirano. Do ovog natječaja za mikroračunala je došlo zapravo kako bismo u ovoj školskoj godini već dali priliku učenicima da naprave jedan korak naprijed. Znači, dok čekaju da, do sljedeće školske godine da mi uvedemo obaveznu informatiku, zašto im ne bi dali priliku da isprobaju kako to izgleda programirati mikroračunala? I ne nužno samo na informatici. Može to biti programiranje nekih zadačića za matematiku, za tjelesnu kulturu, za povijest, za jezike. Kako za tjelesni, na primjer? Pa za tjelesni je to obično najzanimljivije, zato što ta mikroračuna obično imaju senzore, reagiraju na trešnju ili mogu možda mjeriti temperaturu i ostale stvari. Pa zgodan primjer za tjelesni je da se napiše programčić koji će brojiti korake. I onda dijete stavi to mikroračunalo u džep ili torbu i recimo dok na tjelesnom imaju utakmice, dok provode neku aktivnost, razgibavanje ili čega, onda se broji koliko je zapravo napravljeno koraka, dakle koliko su djeca bila uključena aktivno u te aktivnosti na tjelesnom. Dobro, ali to što će se koristiti mikrobit u biti nije u ingerenciji tvojeg ministarstva. Ne, ne, ne. Dakle, ta mala nabava, javna nabava, nju je raspisao Carnet i Carnet o tome vodi brigu. Ministarstvo daje potporu, ali Carnet je glavni nosioc. I to u biti nema veze sa obaveznim uvođenjem obavezne informatike, nego naprosto na dakle, razini čitavog. Ja bih rekla da je to kao jedna slagalica. Dakle, da bismo bili uspješni u uvođenju obavezne informatike, da bismo bili uspješni i u pilotiranju novih kurikuluma, projekt ProMikro je jedna od tih slagalica koja nam pomaže da i pripremimo i škole, i učitelje, ali i učenike i roditelje. Dobro, natječaj još nije završen, ne možemo tvrditi bit će mikrobit, ali ipak on najbolje odgovara tim specifikacijama. Neće moći recimo Arduino platforma zadovoljiti. Pa ne znam, ja to prepuštam Carnetu, javnoj nabavi, to nije moje područje. Dobro, vratimo se onda mi ponovno na ovu informatiku. Bez obzira što to nije tvoje područje, tvoje ministarstvo ipak dosta dobro surađuje sa IRIM-om, dakle Institutom za razvoj i inovacije mladih koji i stoji iza tog mikrobita. Kako vi surađujete? Pa dakle, u ovom projektu ProMikro IRIM je partner koji će sad pokrenuti edukaciju za učitelje u svim osnovnim školama. Pozvali smo osnovne škole da nam se jave koje žele za svoje učenike, dakle za sve učenike šestih razreda da im dobavimo ta mikroračunala. Krajem 9. i tijekom 10. mjeseca IRIM će provesti edukaciju učitelja na različitim mjestima diljem Hrvatske. Pripremit će obrazovne sadržaje, dakle svojevrsne lekcije pripreme za nastavu. Kao što je ovaj primjer koji sam spomenula za tjelesne, oni će slične takve primjere pripremiti možda za nastavu prirode, povijesti, hrvatskog jezika. Dakle, da učitelji imaju i sadržaje i mikroračunala na raspolaganju da mogu učenicima malo odškrinuti svijet programiranja bez da čekamo obaveznu informaciju. U kojem razredu? Ovaj projekt ide za učenike šestih razreda. Što se tiče onog prije IRIM-ovog projekta, kad je bilo na crowdfunding kampanja, kad se nabavilo puno tih mikrobitova konkretno, to je bilo za sve razrede, pretpostavljam. Pa to je IRIM organizirao, dakle ministarstvo nije sudjelovalo u tom projektu, ali to je isto bilo po pozivu za škole koje su se javile, za različite izvannastavne aktivnosti. Dakle, i u ovom ProMikro projektu, ali i u ostalim, ja mislim, IRIM ovim aktivnostima, škole imaju slobodu odabrati u kojim predmetima žele upotrebiti mikroračunalo, u kojim načinima aktivnostima i u kojim razredima.
Ok, Lidija, za kraj mi još ispričaj malo o ovim projektima koje si prije radila i koje nam je svima žao ako si napustila. Da li si ih napustila? Dakle, Digitalna akademija, Dabar... Sigurnost djece na internetu. Sigurnost djece pa ja ne bih rekla da sam napustila te projekte. Ja sam Visoko učilište Algebra i dalje ostaje moja matična ustanova. Ja sam samo na posudbi u ministarstvu. Aha, da riješim ove kurikulume. Tako, ja se vraćam jednog dana iz ministarstva u Visoko učilište Algebra. Ja sam ponosna na sve to projekte koje smo pokrenuli i one koje sam pokrenula prije dok sam radila u osnovnoj školi i u udruzi, ali naravno i u Algebri. Mislim da smo za ovih godinu dana pokretanje tih novih projekata u Algebri zapravo osigurali dobar tim koji može provoditi te projekte, tako da se moje neprisustvo neće osjetiti tako direktno. Dabar? Dabar ide dalje. Dabar zapravo vodi udruga Suradnici u učenju. Glavna koordinatorica ove godine je Darija Dasović-Rakijašić. Evo, baš su poslani pozivi za škole. Otvoren je pseudo Dabar online okruženje u kojem djeca i roditelji mogu isprobavati i vježbati zadatke s Dabra. Dabar ide online između 13. i 17. i 11. Pa eto, koristim priliku da pozovem i učenike i škole da se uključuju u to natjecanje. Dakle, evo, svijet nije stao, vrti se, događaju se stvari i u ministarstvu, i u Algebri, i u udruzi. I meni je drago da to ide sve. Evo, svi koji imate djecu u 4. razredu ove godine, od iduće godine obavezna informatika u 5. razredu, zahvaljujući najvećim dijelom, mogu reći, Lidiji. Lidija, hvala ti što si nam pojasnila što će konkretno ta djeca učiti. Hvala ti što si bila u StarTechu. Hvala i sretno nam svima s informatikom. Mi se vidimo ponovno sljedeće nedjelje.